Čovjek koji je stvorio nezavisnu, suverenu, samostalnu državu Hrvatsku, ukoračio je u povijest. Tuga, bol, suze i ponos u srcima je svih nas koji smo imali čast biti svjedocima vremena doktora Franje Tuđmana, prvog hrvatskog predsjednika. Pred posljednje počivalište predsjednika Tuđmana i u ove kasne večernje sate građani dolaze pomoliti se i iskazati zadnju počast. Ja sam danas bio isto na pogrebu i eto imao sam želju sa svojim prijateljima doći i sada izmoliti se za bivšeg predsjednika, jer on ipak veliki čovjek. Ja sam povratnik nakon 24 godine. Presretna što je stvorio ovu državu i duboko sam mu zahvalna za to. Osjećam jednu prazninu. Ovo mjesto sada je postalo i povijesno i bit će nam sveto. Jer ćemo rado se navratiti ovdje, pomoliti za dušu našega predsjednika gospodina Franje Tuđmana. Zagrebačko groblje Mirogoj bit će otvoreno cijelu noć. I na Markovom trgu još je mnogo onih koji se opraštaju od predsjednika. Uz tisuće i tisuće već zapaljenih, svake minute svoje mjesto ovdje dobivaju nove svijeće. Nisam iznenađen, ima ih puno, pa mislim da imaju zašto biti ovdje. Bila sam tu i sinoć. Daj mi neki mir. Sjećam na to čovjeka. Cijela Hrvatska bila je danas u Zagrebu, od Pantovčaka preko Ilice i Trga bana Josipa Jelačića, preko Ribnjaka i Nove Vesi do Mirogoja. Mnoštvo se građana oprostilo od svoga predsjednika koji će počivati u grobnici ispred crkve Krista Kralja. Svečana dvorana u predsjedničkim dvorima. Uz odar u svečanoj dvorani posljednje počasne straže. Dostojanstveno u tuzi stoje najbliži predsjednikovi suradnici. Predsjednikova obitelj zavijena je u najdublju tugu. Supruga Ankica, kći Nevenka, sinovi Miroslav i Stjepan. Lijes s tijelom predsjednika iz svečane dvorane iznosi 8 hrvatskih generala. Put od svečane dvorane do ulaza u predsjedničke dvore posut je ruženim laticama. Ponesu li svi građani Hrvatske samo djelić vašeg odricanja, rada i domoljublja, bit će to dovoljno za nastavak izgradnje vaše i naše jedine nam Hrvatske. U dostojanstvenoj tišini tužna kolona prolazi kroz špalir najviših državnih dužnosnika prema ulici Pantovčak. Lijes s tijelom predsjednika Republike prolazi je Pantovčakom, ulicom kojom se proteklih dana neprekidno protezala duga kolona građana koji su mu izražavali posljednju počast. Lijes s predsjednikovim tijelom prolazi najdužom zagrebačkom ulicom. Tisuće ljudi isprečaju ga posljednjim pogledom. Zagrepčani, ali i Hrvati iz svih dijelova domovine na trgu bana Jelačića s predsjednikom Tuđmanom proslavili su najveće hrvatske pobjede, a sada se na licima okupljenih može vidjeti nevjerica da se rastaju od predsjednika koji je ostvario višestoljetni san cijeloga hrvatskog naroda. Grički top danas nije označio podne. Od trga Josipa Langa do Gupčeve zvijezde, put Mirogoja, slijevaju se rijeke ljudi s trga bana Jelačića. Pogrebna povorka u Tuzi dolazi na Mirogoj. Osmero hrvatskih generala u ovome trenutku prenose lijes u Mirogojsku mrtvačnicu.
posjedovao je nepokolebljivu volju da djeluje, da bi željeno ostvario, pristajući na diplomatske igre da bi u konačnici bio pobjednik, odlučno ulazeći u sukobe koje nije mogao izbjeći, da bi protivnika iznenadio, zbunio, ošamutio i zastrašio, ostajući u tome na kraju rizičnog pothvata pobjednikom koji je zapravo narodu vratio samopouzdanje i pobjednički mentalitet, a hrvatskom vojniku staru, dugu, prešućivanu slavu jednog od najboljih ratnika u Europi. Bože, oče naš, hvala ti za sve dobro što je u svom životnom služenju svojoj domovini poklonio tvoj pokojni sluga Franjo. Na grobu ne treba poseban spomenik. Najveći Tuđmanov spomenik je Hrvatska država. Ankica Tuđman, predsjednikova supruga, ljubi hrvatsku zastavu. Crkvena zvona diljem Hrvatske, mnoga teško stradala u domovinskom ratu, tužnom su zvornjavam na posljednji počinak ispratila predsjednika Republike, dr. Franje Tuđmana. U cijeloj Hrvatskoj oglasile su se i sirene. Na trenutak prekinula tišinu koja vladala hrvatskim gradovima. Građani su s tugom i boli ispraćali prvoga hrvatskog predsjednika. U Zagrebačkoj katedrali misu zadušnicu za predsjednika Tuđmana predvodio je kardinal Franjo Kuharić kao posebni izaslanik Svetoga Oca. Posebni izaslanik Svetoga Oca Ivana Pavla II. Kardinal Franjo Kuharić u Zagrebačkoj stolnoj crkvi Stepinčevoj katedrali uz koncelebraciju svih hrvatskih biskupa predvodio svetu misu zadušnicu za tvorca neovisne hrvatske države. U propovjedi je kardinal Kuharić istaknuo da je predsjednik bio osjetljiv za sudbinu svoga naroda. Svojom je savješću izabrao težak put koji ga je vodio i do tamnice, no za njegovim programom slobode hrvatski je narod pošao u jedinstvenoj slozi u Hrvatskoj i u svijetu. Narod je to potvrdio na izborima 90. i referendumom, a to je potvrdio i ovih dana odajući mu posljednju počast. Slobodna i suverena država Hrvatska ostvarena je pod njegovim vodstvom, ali htjenjem cijeloga naroda i otporom protiv nepravednog nasilja. Da kako i on je to isticao Božjom pomoću. Ostala nam u baštinu suverenu i slobodnu, međunarodno priznatu državu Hrvatsku koja je jamstvo slobode i mogućnost svih građana Hrvatske da u slobodi složno rade za opće dobro. Suze i iskrene molitve za pokoj duše i vječni smiraj u božanskom milosrđu svome su poglavaru uputili brojni vjernici, redovnici i svećenici, te članovi obitelji, suradnici, diplomati i poštovatelji prvoga hrvatskog predsjednika.